sredine, sela i ostalo, apsolutno nema nikakve koriste toga, zato da je to jednostavno potrošački, potrošačkog karaktera za ovu strukturnu vlast. I to govori o tome da se danas, no smo malo umoran od svega toga, ali i radostan činjenicom da, vjerujem da ćemo imati dobru pobjedu, da će Nebojša Radmanović biti član predsjedništva, a mene se nagovorilo da budem predsjednik Republike. Da nisam bio ovdje na predizbornom mitingu gdje sam sada i obaveze možeš biti predsjednik ovdje? Ne znam, nemam reći to.